Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite pregled tjedna Libertas televizija. Dobar dan. Ovaj tjedan započeo je sjednicom gradskog vijeća koja je uz brojne točke ovaj put trajala rekordnih 12 sati. A mali festival folklora i baštine održan je 7. put za redom. Kao i svake godine, privukao je velik broj zainteresiranih. Nakon prozivke, nadopuna izmjena dnevnog reda zaredali su vijećnici s pitanjima mahom upućenih prvim čovjeku grada. Među prvima se javio gradski vijećnik HDZ-a. Da li je istina da su djelatnici policijske uprave Dubrovačko-neretvanske ušli u sanitat u vezi nezakonitih radnji u toj tvrtci? Odgovor nije trebalo dugo čekati, da pa će. Poštovani predsjedniče, poštovani vijećniče, moj odgovor na vaše pitanje za sanitat, da. I to je to. No, ne može se pobjeći ni od jedne od vječnih tema lazareta. Ravnatelj bolnice drži oko na njima. Pitanje lazareta. Znači, lazareti koji su također nezavršeni, poluzavršeni projekt za koji je neko potpisao, dakle, od nadležnih svojevremeno primopredaju i potvrdio da je sve u redu. Kako će grad završiti radove koji za sada nisu završeni? Primopredaju imamo, iako posao nije u redu odrađen. Da li nam trebaju novi novci, da li ih možemo osigurati i kolika se uopće procjenjuje šteta koja je nastala prilikom takozvane operacije Lazareti. Odgovor je opet dao prvi čovjek grada. Operacije Lazareti, da, uistinu se tako može nazvati. Državno odvjetništvo je angažiralo sudskog vještaka da utvrdi razinu izvedenih radova, da utvrdi štetu zbog izvedenih radova, kako bi grad Dubrovnik u konačnici i na osnovu navedenog izvještaja mogao krenuti i tražiti odštetu od društva koje je izvelo navedene radove. Na osnovu navedenog vještva moći ćemo zatražiti i zadovoljštvinu po pitanju toga. Ni oporbenjaci nisu propustili priliku postaviti par pitanja. Miho Obradović bio je među aktivnijima, a nakon državnog odvjetništva potaklo se pitanje privatnih odvjetnika. Koje sve gradske tvrtke imaju potpisane ugovore sa odvjetnikom Zokom i sa odvjetničkim društvom Skokovići partneri, te ostali popis odvjetnika i odvjetničkih društava s kojima je grad protekli godinu dana stalno ili privremeno surađivao, te iznos plaćenih ugovorenih usluga za isto. Opet prvi čovjek grada i opet odgovor. Što se tiče odvjetničkih društava, sve ćemo dostaviti do zadnjeg odvjetničkog društva. Možemo dostaviti i odvjetničko društvo koje je, recimo, zastupalo Vodovoda prošle godine, odnosno pretprošle 2016. mu se platilo 400.000 kuna. To bi bilo dobro da vam dostavimo. A zašto? Zato što je, zamislite, isto to društvo branilo bivšeg gradonačelnika Vlahušića u svim njegovim sudbama, tužbama i svim ostalim čudesima, pa je navedeni odvjetnik postao ustavni sudac, a onda je njegov partner, zamislite slučajnosti, i dalje nastavio biti njegov odvjetnik. A ja vam mogu dati podatak koliko je to miliona kuna plaćeno navedenom odvjetniku. Pa onda vi meni recite što je on to, kako i zašto zastupao Vodovod, kad je, recimo, u slučaju pročistača Vodovod ne u nepovoljnom položaju, nego u nikakvom položaju. Iduće točke prošle su relativno mirno i jednoglasno do odluke o reklamiranju koja je izazvala niz nedoumica. Je li ovo provedljivo? Ovo vam je Ivo Vojnović i Svjetleća reklama koja... To sam htio i ja u raspravi, ali vrijeme, kolega, stvarno evo, ste prošli. Još ću samo kratko. Je li ovo dozvoljeno isto Svjetleća reklama na ovo, za ovo ste me optužili za konzervativizam, ja ne znam što je ovdje jako, jako specifično i što ističe posebnosti grada. Je li ovo dozvoljeno? Po odluci gradonačelnika jest. Je li dozvoljeno ovo kako je PBZ oslikao svoj izlog? Kolega, je li dozvoljeno 6 minuta i 15 sekundi? Evo, dozvolite, je li ovo na kraju dozvoljeno? Gradonačelnik je opet imao spreman odgovor. Mi smo vam na svaki vaš slajd odgovorili ne, kad ste pitali je li ovo dozvoljeno, mi smo rekli ne. Je li ovo dozvoljeno, mi smo rekli ne. Dakle, demantirali ste sami sebe i hvala vam na tome. Ova odluka je promišljana kako bi s jedne strane uvela red, što je nužno potrebno na javne površine. Ova odluka ničim ne dozvoljava na one pješačke zone postavljanje štafelaja, štandova i svih onih čudesa drugih. Sjednica je nakon polusatne pauze nastavljena dalje, unatoč činjenici kako traje svjetsko nogometno prvenstvo.
sedmu godinu za redom na Osojniku se održao mali festival folklora i baštine. Sedmi put za redom održali smo jednu manifestaciju koja slavi kulturu, povijest, tradiciju, a što je najljepše i najslađe od svega bila su to djeca, naši mali nositelji svojeg kraja, svoje tradicije. I evo vidjeli ste prezentaciju njihovih nošnji, predivnih običaja, svak od njih je htio na najljepši mogući način predstaviti ono odakle dolazi. Ovaj festival međunarodnog je karaktera, pa su tako uz hrvatske nositelje baštine i tradicije tu bili i gosti iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Cilj ovog festivala od prvog dana je bio napraviti platformu da ta djeca koju cijelu godinu vježbaju imaju mjesto i vrijeme gdje će pokazati što su naučili. I na taj način mi njih motiviramo da nastavu i dalje balati i da održavaju svoj folklor. Čini se kako je među mladima velik interes za sudjelovanjem u kulturno-umjetničkim društvima. Pa članova ima preko 100, a imamo nastupe svaku nedjelju ispred crkve u Čilipima i sad smo počeli uvoditi ove mlađe koji imaju s aktivnima jedan nastup i evo nadamo se da ćemo biti na što više smotri i da će to krenuti ka boljemu. Ovaj događaj od samog početka prati i podržava dubrovački gradonačelnik Mato Franković, koji je zato dobio i posebno priznanje, zlatnu plaketu. I zato ja pozivam našeg gradonačelnika, gospodina Mata Frankovića, da nam se pridruži na pozornicu. Pa evo, zahvalio bih se Pudu Osojniku, uistinu od prvog dana pratim njihov rad, pratim mali festival i to je uistinu jedna lijepa gesta sa njihove strane. Ono što je meni važno je da tradicija je ujedno i povijest ovog kraja, povijest Dubrovnika i da se ona prenosi iz generacije na generaciju i da naši mladi uče i gledaju kako je to nekad bilo, da uče i da mogu prenositi dalje na buduće generacije u gradu Dubrovnik. S obzirom na interes mladih ne treba se bojati da će se i dalje čuvati običaj, te da će ovaj festival doživjeti još mnogo uspješnica. Župan Nikola Dobroslavić u utorak je potpisao ugovore o zajedničkom financiranju dodatnih medicinskih timova tijekom turističke sezone. A dubrovački taksisti imaju novog predsjednika. Kakvi su planovi novog vodstva, provjerila je naša ekipa u utorak. Poznato je da je Dubrovačko-neretvanska županija turistički orijentirana, što znači da su zdravstvene djelatnosti tijekom ljetnih mjeseci dodatno opterećene zbog velikog broja turista. Srećom, radi se na tome da i tijekom sezone građani, ali i gosti budu sigurni. Župan Nikola Dobroslavić danas je potpisao ugovore o zajedničkom financiranju dodatnih medicinskih timova u turističkoj sezoni 2018. godine. Koristit će svakako i našim turistima i našim sugrađanima. Ovime dajemo jedan nadstandard uslugama u zdravstvu, otvaranjem novih medicinskih timova i pripravnosti. Dakle, imamo 8 novih medicinskih timova i 2 tima pripravnosti. To je svakako veća mogućnost da turisti u svako doba dođu do liječničke pomoći, ali naravno da to mogu onda i naši sugrađani. Brojne jedinice lokalne samouprave sudjeluju u ovome, što nam je jako drago. Mi najviše sredstava izdvajamo kao županija. Sve više mjesta u županiji postaju turistička središta, tako da će ovaj novi model koristiti mnogim gradovima. Tako da je to jedna velika pomoć i odnosno, što je rekao i kolega, jedna velika sigurnost za turiste koji su tu, koji znaju da će imati tu ambulantu, znači sigurnu, koja će raditi tokom cijele sezone. To je jedna jedan veliki plus za naš turizam i za naše mjesto, također i za naše mještane ili tako, koji inače kad ambulante budu zatvorene moraju koristiti hitnu pomoć, znači 7 km udaljenu od našega mjesta. To znači ogromno za domaće stanovništvo i znači ogromno za sve turiste koji će posjetiti naš grad, pogotovo ako stavimo to u perspektivu našeg stremljenja da grad Ploče bude turistička destinacija, ali koja će biti prepoznata i sada i u budućnosti. Za ovaj model utrošit će se ukupno 763.000 kuna, dok mnogi hvale ovaj projekt, naglašavaju kako se ovaj standard samo treba povećavati.
Dubrovački taksisti imaju novog predsjednika. Nakon što je Božo Miletić najavio odlazak s tog mjesta po isteku mandata, za novog predsjednika udruženja izabran je Miše Miloslavić. A Miletić će, kako kaže, svoj mandat pamtiti kao vrlo turbulentan. Ukazivali smo na nedostatke ovoga zakona koje sami vidimo svakodnevno na ulicama, pogotovo u nas u gradu. Vidimo kako su ceste pretrpane taksijima sa svih strane, razno raznih registarskih oznaka i slično. A udruženje kao udruženje prepuštam drugim kolegama u nadi da će ga nastaviti voditi još bolje nego što sam to ja radio i u interesu cjelokupne zajednice, kako kolega prijevoznika, tako i građana grada Dubrovnika. Novi predsjednik ističe kako je jedinstvo među dubrovačkim taksistima potrebnije nego ikad prije, a za Libertas televiziju je najavio i svoje prve korake. Pokušat ćemo se izboriti uz podršku gradonačelnika i gradske uprave da taj taksi dođe na taj nivo da ovih 300 obitelji može živjeti od toga. A pred nama je da vidimo hoćemo li u ovom svemu uspjeti. Ja se nadam da hoćemo i da će to biti ok, jer mislim da više tenzija nema među nama, da svi znamo svoj cilj. Jedan nam je, isti nam je cilj. Novi predsjednik se osvrnuo i na najavljeni dolazak Cameo i Eko taksista, što će znatno povećati broj taksi vozila u i onako pretrpanom Dubrovniku. Pa to je, za mene je konkurencija dobra, ali mislim za grad Dubrovnik sa ovakvim ulicama i s prometom to je nemoguće. Rad svog prethodnika Miletića Miloslavić nije htio komentirati, no čini se kako bi dolaskom nove konkurencije nedavni prometni kolaps mogli gledati sve češće u ljetnim mjesecima. Gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković uputio je pismo turističkim agencijama kojima bi se ograničila mogućnost dolaska na pile četvrtkom i subotom. A stanovnicima Mokošice od srpnja će biti na raspolaganju laboratorij za uzorkovanje krvi. Tim povodom u srijedu su potpisani i ugovori između nadležnog laboratorija i gradske uprave. Gradska uprava ustrajna je u svom naumu uvođenja reda na dubrovačke ceste. Prvi čovjek grada povukao je jedan potez, ovaj put usmjeren ka izletničkim autobusima. Ono što je važno za reći, činjenica da se ovdje ne radi o grupama. Dakle, grupama koje su bukirane 6 mjeseci ili godinu dana prije i koje redovno dolaze u grad Dubrovnik, pa i četvrtkom i subotom. Ovdje se radi isključivo o izletničkim autobusima za izlete koje se prodaju tjedan ili dva prije, obično u samoj destinaciji. Sudeći po informacijama iz gradske uprave, dio agencija čak i pozdravlja ovakav potez. I preporuka je da se ne dolazi četvrtkom i subotom. Za sada značajan broj agencija to čak i pozdravlja, jer i oni sami prepoznaju to kao problem. Reći ću vam da ovaj prošli četvrtak u kojem smo imali značajan problem blokade grada je došlo 240 izletničkih autobusa u jednom danu u grad Dubrovnik. A kad već toliki broj autobusa dolazi, postavlja se pitanje zašto ovakav potez nije ranije napravljen. Činjenica je da smo se skoncentrirali na goste sa kružnih putovanja, tu smo uveli određeni red i smatrali smo da ćemo moći izdržati i broj izletničkih autobusa koji dolazi u grad Dubrovnik. Međutim, istovremeno se dogodila i liberalizacija tržišta. Nitko nije mogao pretpostaviti da će doći više od 1000 taksi vozila u grad Dubrovnik. Svakodnevno ih je sve više. Evo sad vidimo i brojne kombije zagrebačkih tablica koji su također Uberovi vozači, dakle sad plus još i kombi vozila, taksi vozila. Oporba, sukladno njihovoj ulozi, ovaj potez ne nalazi kao nešto pozitivno. Vidimo da je to zapravo još jedna ništa drugo nego vatrogasna mjera. Kao svi ostali koji gradonačelnik donosi, nema dugoročnog razmišljanja nego trenutnog. Zapravo kad nije uspio ostvariti ono što je obećao, što je rekao da je ostvario, da će razmaknuti kruzere, da dolaze u raznim danima, ovo je dokaz da to nije napravio. Idemo sve jednom vatrogasnom mjerom. Meni se osobno danas javilo 3 ili 4 vlasnika agencije koji pitaju zašto su oni manje važni od ostali. Evo, to morate pitati gradonačelnika što pokušava se ovdje napraviti. A nije isključeno ni da će se povećati gužve u nekim drugim danima. Pa vjerovatno hoće, ništa nismo makli, jer će ljudi koji su vozili četvrtkom i subotom možda sad dovesti sve u petak. Tako ćemo imati petak gori dan nego četvrtak i subotu, ali kaže, vatrogasna mjera,
jer se ne razmišlja za sutra ni prekosutra, nego samo za danas. No, nužno je napomenuti kako je ova pojava posljedica liberalizacije autotaksi tržišta i zakona kojim je to omogućeno. Ova odluka sigurno da po ničemu nije dobra za dubrovački turizam. Apsolutno to vidi i bilo koji laik na dubrovačkim ulicama koliki broj taksi vozila ima. I uzmemo prošlu godinu ili onu prije kada je taj broj bio ograničen, pa onda vidimo što se događa danas. Vidimo i brojne taksi vozače da koriste označena parking mjesta za građane, odnosno za korisnike parkinga. Radimo aktivno na izmjeni odluke o parkingu, uvećemo zonu posebnog prometnog režima, vjerujem da će i to zaustaviti jedan dio, ali očekujemo od ministra i neke vatrogasne mjere da razumije destinacije poput Dubrovnika. Ministar Butković bi pak u Dubrovnik trebao doći tijekom idućeg tjedna. Stanovnicima Mokošice koji će morati napraviti određene krvne pretrage, uskoro će cijeli proces pretraga biti puno lakši. Naime, od 1. srpnja na raspolaganju će im biti laboratorij za uzorkovanje krvi, o čemu je danas i potpisan ugovor. Laboratorij u Mokošici je jedno pitanje koje se evo posljednjih, ja mislim, 6 mjeseci potencira od strane stanovnika Mokošice kao problematično, obzirom da nije posljednjih mjeseci se izdešavala usluga vađenja krvi u Mokošici, što stanovnicima Mokošice otežava i stvara im se problem prilikom, dakle, utvrđivanja eventualnih zdravstvenih problema i slično. Ugovor je potpisan između nadležnog medicinsko-biokemijskog laboratorija i gradske uprave, čime će grad preuzeti brigu o adekvatnoj zdravstvenoj usluzi stanovnika Mokošice koji to do sada nisu imali zbog nedovoljnih sredstava iz državnog proračuna. Nažalost, laboratorij radi i financira se iz sredstava koje osigurava ugovor sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Ta sredstva su nedostatna i nismo bili u mogućnosti bez dodatnih sredstava riješiti ovaj problem. I uistinu je pohvalno od strane grada Dubrovnika što je iznašao mogućnosti i sredstva da mi takvu uslugu pružimo, dakle da sufinancira, a mi smo se potrudili oko logistike, dakle oko rješavanja pitanja zaposlenika, ali naravno to nije moguće učiniti bez sredstava i podrške grada. Laboratorij će početi s radom od 1. srpnja, a radno vrijeme laboratorija je od 7 do 9 sati svaki dan od ponedjeljka do petka. Franković je napomenuo i to kako je ovo samo jedan od projekata koji se planiraju u Mokošici u skorije vrijeme. Dubrovačko državno odvjetništvo objavilo je priopćenje u kojem kažu kako u slučaju obnova Lazareta nije bilo elemenata kaznenog djela. Priča je to koju smo vam donijeli u četvrtak. A peto izdanje Midsummer Sin festivala i ove godine poziva ljubitelje Šekspira da uživaju u njegovim predstavama na engleskom jeziku. I ove godine festival je otvoren na Lovrincu. Jedna od spominjanih tema u Dubrovniku, obnova Lazareta, dobila je svoj, uvjetno rečeno, pravorijek. Naime, DORH je obustavio istragu protiv bivšeg gradonačelnika. Meni je drago da je odvjetništvo donijelo takvu odluku, jer u Lazaretima i postupak i financije potpuno čiste. Što se najbolje vidi sada kada je raspisan ponovni javni natječaj za završetak 3 lađe koje nisu zbog nedostatka sredstva bile napravljene prvi put i kada je postojeća gradska uprava za obnovu 3 lađe utrošila 3 puta više novaca za obnovu jedne lađe. Da budemo konkretni, cijeli Lazareti, kompletna infrastruktura, trg, 7 lađa, čišćenje, uređenje koštalo 30 milijuna kuna, a sad samo obnova 3 lađe bez ikakve infrastrukture 20 milijuna kuna. Kako onda nešto može biti štetno za grad? Osvrnuo se Vlahušić i na činjenicu kako je on sam tema razgovora i vijećničkih pitanja. Drugo, prozivke koje smo imali, radili su samo ljudi koji su na vlast u Dubrovniku došli temeljem političkog progona. Govorimo o Frankoviću, Potrebici, koji su čak i na sad zadnjem gradskom vijeću. I gospodin Bekić, ravnatelj bolnice, uputio pitanje Lazareta, bilo bi zanimljivo kad bih ja svaki dan uputio pitanje oko bolnice. Trenutna gradska vlast neugodno je iznenađena razvojem situacije. Pa nevjerojatno, dakle, danas da pođemo u Lazarete, vidjeli bi kako izgledaju Lazareti nakon obnove, dakle samo par godina nakon obnove,
sve se raspada, treba uložiti milijunska sredstva kako bi se sve skupa saniralo i tu DORH-u ništa nije sporno, da pače sve u redu. A onda se po nekim novim normama očito uveo jedan novi zakonski uzus da je u redu da se radovi završe, pa da se onda za te završene i izvršene radove raspiše javna nabava i odabere se izvođač, zamislite, igrom slučajnosti onaj koji je već te radove izveo. A kad već traje svjetsko prvenstvo, našlo se mjesta i za jednu sportsku parabolu. Ima ona od Mladena Delića, ljudi moji, je li to moguće? Moguće je u gradu Dubrovniku, u Republici Hrvatskoj, po nalazu DORH-a. Evo, sad znamo, bar kad budemo imali probleme oko izvođenja nekih radova, da ne treba nam provoditi javnu nabavu, nego mi prstom upremo i rečemo vi ćete to raditi, a kad vi završite, mi ćemo provesti javnu nabavu i onda ćemo sasvim slučajno vas opet izabrati. Pitanje svih pitanja, što dalje? Grad Dubrovnik će itekako zatražiti od državnog odvjetništva mišljenje i stav pod broj 1 da nam reču koga ćemo mi sad tužiti i od koga ćemo tražiti novce za sve ove radove koje treba ponovno izvršiti i urediti ono što je uništeno, i pod broj 2 da nam daju jasan zakonski tumač kako je to moguće izvršiti radove, odnosno nakon izvršenih radova provesti postupak javne nabave. Još jedan od simbola grada je predmet sudskih i istražnih radnji. Vidimo što se događa sa slučajem Revelin, konstantno se oteže već posljedne 2 godine, ne dolazi do početka suđenja i tu je grad Dubrovnik oštećena strana, sada u lazaretima, uistinu smiješno i tužno. Vlahušić pak projekt Revelina vidi kao izrazito pozitivan. Što se tiče Revelina i trećeg postupka, to je daleko, prvo je čist, potpuno uredan, a za građane Dubrovnika, za njihove goste, najvrijedniji projekt koji je u turizmu u proteklih 10 godina donosi najviše dobiti za sve. Znači, privatno za privatni iznajmljivači, za cijeli grad projekt Revelin, prema tome ne da nema štete, nego to je daleko najkorisniji projekt koji je u zadnjih 10 godina u turizmu napravio. Sudbina Dubrovnika je takva da, koliko god on bio jedinstven, mišljenja oko njega nisu. 5. godinu zaredom Midsummer Scene Festival otvorio je svoja vrata ljubiteljima Šekspirovih drama. Početak ljeta, tako i ovaj put, donosi još jednu produkciju na Lovrijencu, jednoj od najljepših europskih pozornica. Midsummer Scene Festival samim tim što postoji 5 godina, evo, dokazuje da je bitan, da u to neko doba kad počinje ljeto, kalendarsko, oko 21. lipnja uvijek počinje naš festival i da imamo te ljetne pozornice, ambijentalne pozornice. Mislim da smo našli pravu nišu kada takvih manifestacija nedostaje i da na radost mnogobrojnih turista i naših domaćih koji, evo, mogu vidjeti predstave na engleskom jeziku, evo, već 5 godina igramo i to ne jedan dan nego po 15 dana. Ove godine centralna predstava je ista ona koja je prikazana i na prvom Midsummer Scene Festivalu, San Ivanske noći. Ovog puta se vraćamo našoj najvećoj uspješnici do sada, to je San Ivanske noći. Ovog puta se vraća u malo osvježenom ruhu, dakle imamo još 2 nova glumca i malo smo osvježili i kostimografiju i scenografiju, a uz ovaj program još nudimo i 2 predstave koje nam dolaze u goste iz Velike Britanije i iz Poljske. Jedna je Henrik V. Čovjek i vladar, koju je režirao Philip Farr, a u izvedbi Bretta Browna. To je nagrađivana predstava koja je bila ne samo diljem Europe nego i cijelog svijeta, i također predstava H2O iz Wroclava u Poljskoj, koja je malo dekonstruirala Hamleta, tako da ta je predstava u neku ruku drukčija od našeg načina koji se više bazira na tekstu. Uz nove kostime i nekoliko novih glumaca, za publiku je ovo prava prilika da još jednom uživaju u Šekspirovoj najpoznatijoj komediji. Pripreme su bile vrlo kratke, ali intenzivne i uzbudljive. Svi u družini su divni. Neki su ovdje bili i prije, tako da su bili od velike pomoći i primili su nas u svoju družinu. Dobro je imati iskustvo s ljudima koji su već bili u Dubrovniku i mogu vam pokazati što su sve pronašli prošle godine. First of all, the fort, which is absolutely beautiful. Kao prvo, tvrđava je uistinu predivna. Drago mi je da glumim ovdje, negdje gdje su mnogi poznati glumci već glumili. Prostor je predivan, ogroman je i intiman u isto vrijeme. Vrijeme je također predivno, tako da svakako uživam. Mislim da će predstava biti stvarno posebna u ovakvom prostoru s puno atmosfere. A festival sigurno očekuje još puno uspješnih godina, jer publika se izgleda uvijek vraća Šekspiru. Shakespeare, like all creative
Shakespeare se, kao svi kreativni genijalci, dotiče onoga što zapravo znači biti čovjek i to se može osjetiti u svim njegovim dramama. Ali uz sve to još je jako zabavan. Prvi dan ljeta neki su tako dočekali na Lovrincu Shakespearea. Festival traje sve do srpnja, tako da prilika za uživanjem u njegovim djelima još uvijek ima. Aktualna gradska vlast uhvatila se u koštac s ispunjavanjem predizbornih obećanja. Jedno od njih je i ulaganje u Solitudo. A najbolji rock festival na jugu ide dalje. Puntižela 2018. najavljena je za 30. lipnja, a kao glavne zvijezde ovogodišnjeg koncerta predviđeni su Rambo Amadeus i Led 3. Igralište, hortikultura i POS, tri su pojma koji najbolje opisuju trenutnu situaciju u Solitudu. No krenimo s Vrtlarom, koji je hortikulturalno uredio ovaj prostor. Grad Dubrovnik je sa prekupravnog odjela za izgradnju i upravljanje projektima krenuo sa uređenjem i proširenjem igrališta u Solitudu. U sklopu toga odrađuju se neki hortikulturni radovi gdje se mi u stvari pristupili kao podizvođač. Do sada smo posadili 24 stabla uz zadržana postojeća stabla. No, ne manjka ni novih stabala, ni novih biljaka. Posadili smo nova 24 stabla i to uglavnom naših mediteranskih kultura, badem, šipak, masline, košćela, murva i tako dalje. U planu nam je još posaditi aromatično bilje, ružmarin i lavandu. Uz sami nogostup ide živica ligustruma, te će na pojedinim površinama na igralištu bit će prekrivene travnjakom i na svim zelenim površinama je uveden automatski sustav za navodnjavanje. Ali nisu djelatnici Vrtlara samo u Solitudu, ima ih po cijelom gradu. Moram priznati da nas baš ima svugdje u gradu, da imamo dosta projekata u planu. U principu ovo je naš dio sezone, imamo dosta poslova što se tiče redovnog održavanja, imamo dosta nekih novih naloga, tako evo da se trudimo zaista sve stići, sve odraditi, da grad izgleda što ljepše i da naravno svi budu zadovoljni. Kraj procesa obnove igrališta neće trebati dugo čekati, a i poslije skoro pa pred vratima. Značajna sredstva se ulažu u Solitudu, obnova igrališta će biti gotova za par dana. Nakon toga kreće i brzo ishođenje dokumentacije za stanove u Solitudu, što je također iznimno važno i jedno od predizbornih obećanja, rješavanje stambenog pitanja za mlade. Prvi čovjek grada očekuje još jači angažman od Vrtlara u nadolazećim godinama. Pa to je tako i potrebno, vjerujem da će Vrtlar u idućoj godini imati još veći zamah na održavanju pojedinih javnih površina. Grad Dubrovnik će u potpunosti revidirati cijeli plan održavanja javnih površina kako bi napravili određene modifikacije i kako bi sigurno što više mediteranskog bilja bilo vidljivo na javnim površinama grada Dubrovnika. A Dubrovniku kao biseru Mediterana svaki cvijet dobro dođe. 18. po redu Puntižela održat će se iduću subotu 30. lipnja u parku Strježice. Ovaj tradicionalni rock festival i ove godine će privući brojne zaljubljenike u tu vrstu glazbe. Zabava počinje već u popodnevnim satima kada će svirati lokalni bendovi. Između ostalog tu će biti Lapaske Tratinčice i Bandizen Štrase, a kasnije večernji sati rezervirani su za glavne zvijezde. Imamo dva benda sa strane koja su Led 3 i Rambo Amadeus. Led 3 nam je bio već 2014. godine, Rambo je tu po prvi put. Ja mislim da će stvarno biti prva liga, jedna recimo povratnička Puntižela za razliku od ovih godina. Puntiželu već dugi niz godina organizira udruga Kurenat, koja je ove godine za organizaciju popularnog župstoka dobila veliku potporu općine Župa Dubrovačka, turističke zajednice, županije, ali i velikog broja sponzora. No to nije sve čime se ova udruga bavi. Mi se ne bavimo samo s time, izdavamo bilten, imamo ekokros, čistimo podmorje, pošumljavamo. Dobro, po Puntiželi smo najpoznatiji u svakom slučaju. Upravo ove godine udruzi su se priključili i novi članovi koji s entuzijazmom sudjeluju u organizaciji ovog događaja. Meni se čini da je na ovim prostorima ovo po najvećoj tradiciji i ova manifestacija. I ne znam, ove godine smo čak primili neke mlade ljude, tako da je baš sad smo se malo obnovili, entuzijazam još veći, oni su totalno nabrijani, što je super, nama takvih ljudi treba, jer s nizom godina neki ljudi su more u stvari. Mislim, život odnese na neke druge stvari, tako da
kad imate neku mlade krvi, onda je skroz druga priča. Stoga sve ljubitelje rock glazbe organizatori pozivaju da iduću subotu dođu u park Strježice i uživaju u slušanju rock glazbe u sjeni borova, uz šum i miris mora. I bilo bi to sve u ovom pregledu tjedna. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. Doviđenja.